U srednjem vijeku je Hrvatska i Bosna 2:1. Franjo Josip, kruneći se na Budimu iza hrvatskoga kralja 1867. kao i ugarskoga, prisegnuo da će sve one zemlje koje su dio ugarskog i hrvatskog povijesnog prava, ako se ponovno steknu, vratiti u okvir toga prava. I to da ova zemlja nije turska. I nije! E pa zato ti sudimo, Jukiću. A koliko je već naša? Dugo. Vrlo dugo. Reći ću ti tačno koliko. 450 godina. Pa zar je onda važno šta je bilo prije kad ti to ni čukunđet ne pamti? Da je britanska diplomacija znala što treba biti Hrvatska. Artur Nicholson je rekao Anti Trumbiću, pa mi znamo da je Hrvatska i Bosna i Hercegovina jedna cjelina. Ali to trenutno ne može jer nam je Srbija savez. Turčine za nevolju kume i ti vlaše silom pobratine. Gospodine Ljubiću, mi nismo Turci, mi smo Bosanci i Hercegovci, autohtoni narod države Bosne i Hercegovine, vjekovima ovdje živimo.